U predizborno vrijeme mi smo puno slušali o demografskoj politici kao jednom od ključnom segmentu, no nakon izbora svi planovi i programi nestali su iz javnog diskursa. Dostupnost predškolskog odgoja i obrazovanja trebala bi biti jedna od kvalitetnih, pronalitetnih politika, nacionalni prioritet svake države. NPO-a za obrazovanje čekalo se godinu dana. Vlada je tek u siječnju ove godine donijela odluku o financiranju 255 projektnih prijedloga za izgradnju, dogradnju, opremanju i rekonstrukciju predškolskih ustanova iz NPO-a. Djece nije u Splitu. Brojni razočarani i frustrirani roditelji obratili su nam se upravo oko ove problematike jer je poražavajuće postavljanje zapravo tih kriterija koje se trebaju ispuniti da bi dijete ostvarilo pravo na upis, odnosno pravo na obrazovanje. Vrtić navodi se nezaposlenost roditelja i pritome se zaboravlja da je vrtić zapravo odgojno-obrazovna ustanova kojoj je cilj kognitivni i psihosocijalni rast i razvoj djeteta. Time se diskriminiraju i djeca i roditelji i promovira se društvena nejednakost. Djeca ostaju zapravo stigmatizirana jer im jedan od roditelja nije zaposlen ili su slabijeg socioekonomskog statusa. Trendove i to pametnom reorganizacijom vrtićkih prostora gdje su se našli prostori u Pučkom otvorenom učilištu koje je u derutnom stanju, preuredili su se domarski stanovi i zaposlena, a stotine je onih koji nisu ostvarila upis zbog lošeg socioekonomskog statusa. Djeca s teškoćama u razvoju i dalje su isključena iz sustava. I na čemu mi inzistiramo je da sukladno potrebama djece s teškoćama u razvoju, pomoćnici i komunikacijski posrednici se moraju zaposliti u dječjem vrtiću, a svakome djetetu omogućiti pravo na pristup obrazovanju i to bez diskriminacije. Jedinice samouprave, nedostatak stručnog kadra problem je već 20 godina, ali zapravo se niko ne pita zašto nam nedostaje ljudi, zašto djeca s teškoćama u razvoju ili darovita djeca nemaju nekoga na raspolaganju koji će im pomoći da se lakše integriraju u skupinu i ostvare svoj potencijal. Gradonačelni HR, oko polovice gradova u Hrvatskoj, njih 60-ak, u određenom iznosu sufinancira smještaj djece u privatnim vrtićima ili u obrtima za čuvanje djece. Modeli su različiti, a po iznosu prednjači grad Zadar su oko 250 eura. Eura subvencije koji su u samom broju otvorenih obrta za čuvanje djece u Hrvatskoj. Kakva je situacija u Osijeku? Osijek je jedan od rijetkih gradova koji ne sufinancira privatne vrtiće, vrtićima ili nekim drugim alternativnim postupcima. To su naše kratkoročne mjere.